kiša pada, idealno je vrijeme za rasadu. Danas planiram rasaditi kupus bijeli Ditmar. Koristi se u svježem stanju, nije pikiran. Zatim pikirani kupus bijeli Slava. Koristi se u svježem stanju i dobar je za kiseljenje. On je pikiran. Zatim rasadit ću par struka prase. Bosiljak koji sam posadio direktno u zemlju. Također kadifice koje ću također rasaditi, a sađene su direktno u zemlju. Pokazat ću vam po jedan primjer otprilike gdje ću ja to rasaditi. Pa da krenemo od bosiljka. Bosiljak inače ide, najbolje se slaži sa paradajzom, pa ću ga posaditi. Da samo izaberem mjesto. Evo otprilike između ova dva paradajza u redu. Jest da je danas kiša, ali zemlja je još uvijek nije dobro nakisla, nema dovoljno vlage, ali ako bude padala, bit će to dobro za ovaj rasad. Zemlju treba dobro nagrniti i pritisniti. I ostalo će odraditi majka priroda. Kupus inače se dobro slaži sa rajčicom, može i uz krompir, pa da pokušam ga posaditi blizu krompira. Uzet ćemo ovaj Ditmar bijeli Slava, pikirani. Samo da uzmem sadilicu. Klizavo je i blato, ali unutra zemlja još uvijek nije dovoljno vlažna. Kiša je samo pala po površini. Evo ovdje ću ga otprilike posaditi uz ovaj krompir i bijeli luk, odnosno češnjak. Ovom sadilicom napraviti malo dublju rupu. Ne znam vidi li se koliko je zemlja vlažna, a nije dovoljno, treba još kiši. Dosta je nakislo, bolje je bilo da je suhlije u kutijici, lakše izvaditi. Šta je tu je? Pokušat ćemo.
Samo dobro nagrnuti zemlje. Sljedeće što ću rasaditi je prasa. Trebaju skratiti korijen za 2/3. Vrhove sam dosta skratio. Inače, prasa se dobro slaže sa paradajzom. Prilike ovdje ću i posaditi. Dobro, treba zemlju samo pritisnuti da se što prije ukorijeni. Evo, malo se razvedrava. Izvadit ću jednu kadificu. Dobar je ovaj korijen. Nju ću smjestiti evo ovdje gdje imam bosiljak. Tu je i mrkva, peršun, neven, ukrasni suncokret i paradajz. U stvari ovdje imam jednu. Nju ću ovdje zemlja nije dole dovoljno vlažna. Ako bude kiši, ovo će biti ok. Vidite kako je to, lijepi se. To bi bilo to. U sljedećim video zapisima prikazat ću vam komplet ovoga današnjeg gdje sam sve rasadio. Zapratite moj kanal, pretplatite se i podržite me. Hvala na gledanju i vidimo se u sljedećim video zapisima.
krasna kupica, bijeli slaba i diknar bijeli, kadifice, bosiljak, krasa. Tu sam zasadio na određene lokacije, znači takozvana udružena sadnja. Dragi Bog je dao kišu, alhamdulillah, ja zadovoljan. Pogledajte penzionera, ništa nije teško kad se voli.